Aldrin Dalić, predsjednik omladinskog trenera Aktivi i trener njemačke fondacije SHR. Radit će vam usavršavanje socijalnih vještina, upravo onih vještina koje ne dobivate u srednjim školama. Zajedno ćemo raditi na 15 radionica gdje ćemo teoriju i praksu ravnomjerno rasporediti kako bi stečena znanja mogli primijeniti u praksi. Upravo zato što u srednjoj školi ne dobivate ovo znanje, a smatram da socijalne vještine kao što je komuniciranje, na primjer, jedno od najvažnijih za uspješno školovanje i uspješnu karijeru.